ljubav Boga Otca i zajedništvo Svetoga Duha sa svima vama. Draga braćo i sestre, danas je za nas Hrvate, bilo u Hrvatskoj, bilo u Hrvate u Bosni i Hercegovini, te Hrvate diljem svijeta koji smo raspršeni, jedan veliki dan radosti. Možemo slobodno reći da nas je Gospodin danas predvodio jednom dobrom predstavu našim generalima, a to nije samo dar slobode našim generalima, nego dar slobode cijelom hrvatskom narodu koji je patio i još dan danas pati, bilo zbog rana, različitih iz Domovinskog rata, bilo zbog rana, prljavih riječi i presuda i diljem svijeta, no i tako, nažalost, u našoj vlastnoj domovini Hrvatskoj. Jučer smo ovdje bdjeli i molili složni jednim srcem i jednom dušom da Bog usliši naše vapaje i zagovoru blažene Djevice Marije, Božih ugodnika, hrvatskih velikana i našu zaupanu molitvu da dođe do današnje pozitivne presude. Bogu hvala, došlo je do te presude. Treba znati zahvaliti. Imamo krasan primjer iz Svetoga pisma koji govori kako Gospodin izliječio jednu manju skupinu ljudi, ali samo se nam došlo zahvaliti u hramu i prikazati zahvalnu molitvu. Zato me, draga braćo i sestre, danas još više raduje što smo se sastali u ovom broju, da dademo Bogu čast i hvalu i dademo hvalu zahvale trojedinom Bogu za današnji dar slobode i za današnji dar pozitivne presude. Draga braćo i sestre, istina je pobjedila i sama istina je uvijek dar, bilo za pojedinca, bilo za cijeli narod. Zato treba zahvaliti, pa to učinimo na početku svete visne žrtve, moleći do Boga oproštenje za ovo sve što smo krivučili u svom životu i što smo toliko puta znali i posunjati u njegovu očinsku ruku i u njegovu providnost i moćnu djelovanje. Čitanja knjige Mudrosti daje nam naznake što bismo mogli danas reći čudom što se za nas Hrvate dogodilo i za naše sunarodnjake generala Antu Gotovinu i Markača. Naime, čitanje knjige Mudrosti jasno upozorava svako stvoreno biće, svako biće koji Bog podario razum, dušu i srce, da može na temelju uređenosti svemira i prirode i svih onih ljepota i svjetla nebesija upoznati Tvorca svega živoga, svakog dobra, Tvorca svakog života. Tako vjerujem, draga braćo i sestre, da današnje čitanje knjige iz Mudrosti kao da nam struka, da idemo tim istim tragom ovoga pisca i kažemo danas što smo doživjeli, čemu smo svjedoci današnje radosti, ne možemo ništa drugo reći, nego da to nije djelo same Božje providnosti, da to nije djelo Božje mišice i jake Božje ispožene ruke nad hrvatskim narodom i nad današnjom presudom. I kad bismo željeli povezati prvo čitanje sa čitanjem iz Evanđelja po Luki, jasno možemo nešto iščitati za nas Hrvate. Čuli smo, tko god bude nastojao život svoj sačuvati, izgubit će ga, a koga izgubi, život će ga sačuvati. I jasno stoji, tko ide, neka se ne okreće natrag, prisjećaju se što se dogodilo ženi Lotovoj, to je da je se pretvorila u stupu soli. Što nam, draga braćo i sestre, želi poručiti današnje Evanđelje u Luki, oslanjajući se na knjigu Mudrosti. Kada Bog u tvom, u mom životu, kada Bog u životu čovječanstva i u životu jednog naroda postavi jedno čudo ili više čuda, neko će reći da je čudo, neko će reći da je tijek prirodnog događanja, neko će reći da se neko ljudski upeo potplatio, ali ako ti doživiš u svom životu, da je poslijedi djelovanje Božje moći i prsta Božjega kao danas, ne pitaj, ne okreći se natrag, nego izvuči nešto osobno za sebe, za svoj život. A to je, draga braćo i sestre, danas odati Bogu hvalu i čast. Današnju primjenu i presudu izvuči za svoj život, za život kršćanskog naroda, kršćanskih Hrvata, da žele biti još bolja djeca Božja, da žele obnoviti sveti
jedan od naroda koji je supatio trpio Ukrajine, kad bismo htjeli naći brata i sestre, narod koji je toliko patio od Hrvata, koji je bio gažen tuđom čizmom, to jedan može biti ukrajinski narod. Nitko nas bolje na zemaljskoj ne može razumjeti nego oni, ali vjerujem oni i mi u slanju s nam Kristov križ, obasani svijetom uskrsnoga jutra, možemo prebroditi do vremenite patnje i rasvet prekrasno stava koje može polučiti kako materijalnim, tako i duhovnim dobrima, na upređenje naših sinova, naše djece, na upređenje naše vlastne osobne odgovornosti. Draga i braćo i sestre, dao Bog da današnji dan bude dan odluke za nas u Berlinu, za Hrvate u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini i diljem svijeta, da nas ovaj današnji događaj opet ujedini, da dišemo sa jednim plućima, da budemo jedno srce, jedna duša, kako u Hrvatskoj, tako i u Bosni i Hercegovini. Jer ne zaboravimo, dan života nam dolazi od Boga. Mi smo jedan narod i jedne braće i sestre. Razliku stvara jedna mržnja i tuđa čizma. Ali ako želimo vjerovati Tvorcu svakog dobra, onoga koji nam dao dan života, našu nacionalnost i napose našu vjeru, koja nas ujedinila i vezala u Domovinskom ratu, krunica u ruku naših vojnika, koja nas dovela do pobjede, to će biti jamac za naše budućnosti hrvatskog naroda, ma gdje god bio, koji god zrak disao i kojim god jezikom pjevao. Draga braćo i sestre, budimo svjesni naših korijena, preneseni naših naraštajima. To je jedna budućnost, to nam je zalog da ću biti sretni i još više blagoslovljeni